U današnjoj emisiji ću vam dati detaljne informacije o daleko najvažnijim mineralima koji igraju ključnu ulogu u sprečavanju upale živaca. Upale živaca su jako opasne, ja vam to gledam svakodnevno u mojoj redovitoj praksi, specijalno za sve vas koji imate neku vrstu upale živaca dulje od 3 mjeseca. Govorit ćemo o najvažnijim mineralima, kako se konzumiraju, hrana koja ima najveću koncentraciju ovih minerala. Isto tako ćemo govoriti zašto nikada nećete izliječiti samu upalu živca i kako na vaše zdravlje utječe redovito konzumiranje kemijskih sintetskih lijekova, specijalno za osobe nakon 50. godine života. Sve bitne informacije u današnjoj emisiji. Možemo reći da upala živca koju liječnici nazivaju neuritis može se manifestirati kroz bol, peckanje, žarenje ili utrnutost u različitim dijelovima tijela. Ponekad bol može biti toliko jaka da onemogućava normalno kretanje, san i obnavljanje svakodnevnih aktivnosti. Najčešće je riječ o upali išijadičnog živca ili išijasu, ali i o upalama živaca u vratu, rukama ili licu. Zašto su osobe nakon 50. godine jako velikoj opasnosti? Sa godinama naše tijelo se mijenja, a živčani sustav postaje osjetljiviji. Evo 7 najvažnijih razloga zašto su upravo osobe starije životne dobi najugroženije. Prvo ćete imati slabiju regeneraciju živčanog tkiva, jer s godinama živci sporije zacjeljuju. Imat ćete smanjenu cirkulaciju, to znači manje kisika i hranjivih tvari dolazi do živaca. Degenerativne promjene kralježnice, kao što su artritis, osteofit ili hernije diskova, te kronične bolesti poput dijabetesa, visokog krvnog tlaka, ateroskleroze, sve oštećuje živce. To je jedan od velikih razloga zašto imate probleme sa kroničnom upalom živaca, to znači da imate bolne živce koje traju dulje od 3 mjeseca, biti će abnormalno korištenje mjesecima, godina kemijskih sintetskih lijekova. Druga stvar će biti desetljećima unos izuzetno loše visoko prerađene hrane iz dućana. Nimalo se ne trudimo da vodimo razmišljanja o tome što jedemo i logično je kada mi pređemo 50 godina života, sve se rapidnije pogoršava. Molim vas, jako dobro slušajte ovu emisiju, mislim da ćemo otvoriti oči ove informacije koje nikada niste znali. Ajmo reći ovako. Nakon 50. godine života probavni sustav prolazi kroz niz promjena koji izravno utječu na zdravlje živčanog sustava. Želudac sve manje proizvodi želučanu kiselinu i probavne enzime, što otežava izgradnju proteina, minerala i vitamina. A time se smanjuje njihova apsorpcija u crijevima, pa živci doslovno ostaju gladni ključnih hranjivih tvari. Ajde, shvatite ovo jednom zauvijek, moji dragi gledatelji. Kada pređete 50 godina, nekom to bude i puno ranije, vaše tijelo više nije u stanju preraditi visoku kvalitetnu hranu što jedete svaki dan. I onda možete zamisliti kad vi detaljno i temeljito godinama uništavate vaš želudac, vaše tanko i debelo crijevo, ništa od minerala i vitamina vi ne dobijete čak kad jedete super kvalitetnu hranu. Dakle, to morate voditi računa. I tu je posebno bitno da onda jedete visoko kvalitetnu hranu i uzimate visoko kvalitetne dodatke prehrani koji će vama vratiti mogućnost proizvodnje i adekvatne apsorpcije i minerala vitamina u tijelu. I zato ste vi, moji dragi gledatelji, bolesni, jer ne znate da vaše tijelo ne prerađuje ništa minerale, vitamine i nutrijente. I onda imate upalu živaca koji traje godinama i sve naravno liječimo kemijskim lijekovima i lošom prehranom. Možemo reći dodatni problem je što starije osobe često uzimaju više različitih lijekova svakodnevno, a to se naziva polifarmacija. Ti lijekovi ne samo da blokiraju apsorpciju vitamina i minerala, nego dodatno opterećuju jetru i bubrege. Jetra koja bi trebala neutralizirati toksine i pomoći u metabolizmu hranjivih tvari slabi, a bubrezi postaju skloniji zadržavanju otpadnih tvari. Sve to stvara okruženje u kojem živci nemaju dovoljno materijala za regeneraciju. Zbog toga nastaje začarani krug, slaba apsorpcija, manjak vitamina i minerala. Lijekovi dodatno smanjuju apsorpciju, živci ostaju bez hrane, pojavljaju se bolove, upale, kronične tegobe i kronični bolovi živaca. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Jeste shvatili što sam ja sada rekao? Sve što traje dulje od 3 mjeseca, dakle imate visoki krvni tlak, imate dijabetes, imate probavne poteškoće i vi ako nakon 3 mjeseca i dalje uzimate kemijske sintetske lijekova, vi i dalje imate tu vrstu bolesti jer smatrate da ste vi tu bolesti izliječili ili možda smatrate da vam ovi kemijski lijekovi ne pomažu. I da li možda slučajno smatrate da ovi kemijski sintetski lijekovi imaju nekakve nuspojave?
Ajde molim vas otvorite oči, dakle nitko o ovome ne razmišlja. Vi kada liječite upalu živca, liječite uzrok bolesti. Vi kada popijete nekakav kemijski sintetski lijek, ako vam je malo bolje koji sat, to se vama samo simptom smanjuje, a uzrok bolesti ide prema gore. I nemate problema uzimati kemijske sintetske lijekove maksimalno mjesec, dva, maksimalno ne znam 3. Ja to ne bih preporučio, ali to je nekakav maksimalni limit. Sve poslije 3 mjeseca se smatra kronična bolest, a kronična bolest se nikada ne liječi lošom prehranom i kemijskim sintetskim lijekom. Nikada. Evo to vi svi znate dobro koji pijete lijekove godinama, a skroz ste bolesni i rapidno uništavate svoje zdravlje sa nuspojavama. Kronične bolesti kao kronična upala živaca se liječi zdravom prehranom, zdravim životnim navikama i unosom ciljanih prirodnih lijekova. I onda liječimo bolesti živaca. Možemo reći kako konvencionalna medicina liječi upalu živaca. Prije svega moderna medicina za upalu živaca uglavnom koristi kemijske lijekove, kao što su nesteroidni protuupalni lijekovi, kao što su Ibuprofen, diklofenak i naproxen, kortikosteroidi kao prednizol i deksametazon, mišićne relaksante kao tizanidin, baklofen, antipileptici i antidepresivi u niskim dozama kao gabapentin, pregabalin, amitriptilin ili analgetike kao tramadol, kodein, pa čak i opijodi u težim slučajevima. Problem je što svi ovi lijekovi ne liječu uzrok upale živaca, već samo privremeno smanjuju bol i upalu. Kod osoba koji imaju upalni proces dulje od 3 mjeseca, ti lijekovi ne pomažu ništa, jer se živač već oštetio, a kemijska sredstva ne mogu obnoviti živčano tkivo. Jeste shvatili? Kemikalije vama ne mogu obnoviti vašu upalu živaca. Mislim da to bi svakom trebalo biti jasno. Samo što, realno nikome, ja ne znam, evo već 7 godina pričam o ovome i nitko ništa ne sluša. I prije nego što nastavimo sa emisijom, želim vam reći jednu senzacionalnu vijest. Moja nova knjiga, koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 3. dio, u službenoj je u prodaju. Možete ju odmah sada kupiti na internetskoj stranici MarioLab.hr. Ovo je najveća, najdulja i najbolja knjiga koju sam ikada napisao. Jedan je prirodan nastavak moje 3 prethodne knjige, koje se nazivaju Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Čudesni prirodni lijekovi, 1. dio, i naravno Čudesni prirodni lijekovi, 2. dio. Ove 3 knjige i ova moja nova knjiga vas uči kako se putem zdravog načina života, prirodnih lijekova spriječavate i liječite najgore bolesti modernog čovjeka. Zašto vam treba ova knjiga ili sve ove moje knjige? Specijalno jer ovakve vrste informacije nemate praktično nigdje. Ne u Europi nego u cijelome svijetu imate jako malo knjiga koji govore o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Imam još jednu veliku izvanrednu vijest. Zadnju godinu dana smo intenzivno radili da sve 4 moje knjige prevedemo na 11 stranih jezika. I moje knjige od sada su dostupne na rumunjskom, engleskom, njemačkom, talijanskom, grčkom, poljskom, bugarskom, slovačkom, turskom, francuskom i španjolskom jeziku. One su odmah sada svima vama dostupne na mojoj internetskoj stranici MarioLab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa, samo vodite računa. Ove knjige koje su prevedene na sve strane jezike nisu dostupne kao tiskana knjiga, kao pisana knjiga, nego kao e-knjiga. A što je e-knjiga? To je knjiga koju vi kupite i u roku nekoliko minuta na vašu e-mail adresu dolazi knjiga u formi elektronskog formata, gdje onda ovakvu vrstu knjige odmah sad možete čitati na tabletu, na kompjuteru, recimo na mobitelu, i to vaša knjiga zauvijek i dobijete u roku nekoliko minuta. Dakle, svi vi koji dugo ste čekali, dugog niza godina, moje knjige možete kupiti, ali u elektronskoj formi. Sve informacije sam dole ispod video zapisa. Moja internetska stranica MarioLab.hr je prevedena i na sve vaš 11 stranih jezika. Pronađite ikonice gdje možete prevesti internetsku stranicu, kupite knjige i odmah ih počnete čitati. Naravno, nova knjiga je dostupna kao tiskana knjiga. Imate puno popusta na pakete mojih knjiga. Drage volje, radim ovo da bi pomogao svima vama. Poklonite sebi nešto i vašima najbližima čudesne prirodne lijekove od Marija i moga znanja. A da slušate koji su potencijalne nuspojave unosa ovih lijekova. To su one minimalne nuspojave koje ćete sigurno dobiti kada uzimate lijekove mjesecima. Prije svega će biti želučani čirevi, krvarenje u želucu, oštećenje jetre, oštećenje bubrega, povišeni krvni tlak, zadržavanje tekućine i oticanje nogom, slabost mišića, utrnulost prstiju, zamagljeni vid, depresija, tjeskoba,
Gubitak pamćenja, ovisnost o lijekovima, glavobolja, mučnina, povraćanje, proljev ili zatvor, aritmija srca, gubitak koštane mase, hormonalni poremećaj, slabljenje imuniteta. Sve imate i možda nemate sve, ali imate puno toga napisano onim listama lijekova koje dobivate pa piše nuspojave. Samo što vidite da nuspojave nemate, ali tako, vi imate potpuno zdrave živce, samo trebate piti svaki dan kemijski sintetski lijekove i ste super zdravi. Jel tako, moji dragi gledajte? Ajmo krenuti na najvažnijim mineralima za same bolesne živce. Prije svega to će biti magnezij i kalcij. Oni čine osnovu pravilne funkcije živčanog sustava. Kalcij, trebate ga 1500 mg dnevno, potreban je za jake kosti i normalan proces signala u živcima, jer djeluje umirujuće na prekomjerno aktivne živčane stanice. Preporučene forme su kalcij karbonat, kalcij kelat i kalcij aspartat. Svaka ima posebne prednosti i kombinacija daje najbolji učinak. Te magnezija vam treba 750 mg dnevno, jer radi u sinergiji sa kalcijem, opušta živčane stanice i sprečava njihovu pretjeranu stimulaciju. Preporučuje se magnezij kelat forma zbog izvrsne apsorpcije i blagodati prema probavnom sustavu. Kalcij i magnezij zajedno osiguravaju pravilno provođenje električnih impulsa kroz živce. Bez njih živci ostaju preosjetljivi, upaljeni i skloni boljim prodržajima. Magnezij, kalcij su ključni za zdravlje vaše živaca. Reći vam kasnije koju hranu imate magnezija i kalcija, međutim vi koji imate preko 50 godina apsolutno morate početi razmišljati, ako imate upalu živce ili bilo koju drugu bolest, redovitu nadopunu suplementaciju visoko kvalitetnim dodacima prehrani koji ima recimo magnezija i cinka u sebe, da vam mogu pomoći. Ako smatrate da to vama ne treba, ako smatrate da samo loša prehrana i kemijski lijekovi vas liječe, jer duboko pogledate sve okolo ljude i pogledajte gdje se mi danas nalazimo u modernom životu. Nikad više bolesnih osoba svake godine rapidno se pogoršava, a mi radimo jedno te isto, evo recimo sad nekoliko desetljeća. Ovo je hrana bogata magnezijem i cinkom. To će biti sardine, losos sa kostima, jogurt, sir, brokula, kelj, bademi, sjemenke sezama, tofu ili amarant. Uzimate špinat, bučine sjemenke, bademe, indijske oraščiće, avokado, crnu čokoladu, minimalno 70% kakao, integralnu rižu, leću, bananu i samu kvinoju. Imate puno namirnica koje su bogate mineralima i vitaminima. Jeste me shvatili, za upale živaca vama svakodnevno treba i magnezij i cink. Ali isto tako vam apsolutno svakodnevno treba, specijalno ako ste preko 50 godina života pa nadalje, i ukoliko imate duljih problema od 3 mjeseca, vjerujte, trebate početi uzimati visoko kvalitetne dodatke prehrane koji imaju magnezij i cink. Kraj moje drage emisije, ti bih vam pročitati jedan krasan dio iz same Biblije. Ovo je poruka Mateja 24:42-44. U Bibliji kaže, dakle, bdijte jer ne znate u koji dan dolazi vaš Gospodin. Ovo zapamtite, kad bi domaćin znao u koji noćni sat dolazi lopov, bdio bi i ne bi dopustio da mu prokopa kuću. Zato vi budite pripravni, jer će Sin čovječji doći u čas kada se ne nadate. Ove riječi imaju snažnu duhovnu težinu, ali one se mogu primijeniti na naš svakodnevni život. Isus nas ovdje poziva na budnost i spremnost, da ne živimo u nemaru, već da budemo svjesni trenutka i odgovornosti prema svemu što nam je povjereno. Kao što domaćin čuva svoju kuću od lopova, tako i mi trebamo čuvati svoje tijelo i zdravlje. A naše tijelo je dar Duha Svetoga i na nama je da ga njegujemo i štitimo. Bdijenje se ne odnosi samo na čekanje Kristova dolaska, nego bdijenje nad vlastitim životom, nad onim što jedemo, kako živimo, kako se odnosimo prema svome tijelu i duši. Kada zanemarujemo zdravlje, kada popuštamo stresu, loše prehrani i lošim životnim navikama da upravljaju nama, tada polako dopuštamo lopovu da uđe i oslabi našu kuću, to je naš organizam. Briga za živce, za naš um i tijelo nije samo medicinska i zdravstvena tema, već i duhovna odgovornost. Kada bdijemo nad svojim zdravljem, zapravo bdijemo i nad svojim životom, da bismo mogli služiti Bogu i drugim punim srcem i snagom. Zato, dragi moji, neka vas ova poruka iz Matejevog evanđelja podsjeti da uvijek trebamo biti spremni i duhovno i tjelesno. To nas, dragi Isus, puno puta govori, nikada ne znamo kada dolazi Isus, kada je zadnji dan.
i mi moramo o tom voditi računa. Jer i psihička, ovaj dio, mi totalno zanemarimo ovaj duhovni aspekt. Mi upijamo sve ove stresne negativnosti iz svakodnevnog života, medijima, televizijom, internetom, mi smo jako puno bolesni, a to morate voditi računa. Svi koji ste teško bolesni, zapravo koji bi htjeli prevenirati vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način, koristeći moje znanje o prirodnim lijekovima, o specijalnim programima zdravog života i prehrane, nazovite Mario Lab centar na brojeve telefona +385 98 9179 200. To je moja ordinacija, možete doći u moju praksu na liječenje, možete potražiti moje konzultacije iz bilo kojeg kraja svijeta bez dolaska u moju ordinaciju. A ja ću se osobno potruditi vam dati najbolje informacije i specijalne programe prirodnog liječenja, nutricionizma za vaše bolesti, čak ću vam poslati prirodne lijekove direktno na vašu kućnu adresu, da onda imate sve informacije kako se liječe bolesti, ako nešto od toga, naravno, smatrate da vama treba. Hvala lijepo što me pratite me dalje, Bog vas blagoslovio. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.